I od jednog moćnog tajkuna počela se zavalja sa nekim studentom teologije. I dovela ona dečka doma, jel, sa ocem da ga upozna i kaže, ovaj otac gleda ovog lika i kaže, pa dobro, šta ti hoćeš nju oženiti? Da, kaže, ja sam pošten, imam poštene namjere. Pa dobro, ali ti znaš da moja kćer troši ono, i po 5000 eura na garderobu, na ono odjeću, cipele i to? Kaže, ovaj, Bog će nam pomoći. Pa ti znaš da ona ide samo u skupe restorane, ono, samo nešto najskuplje, to je mjesečno košta, majko mila, kako ti to misliš riješiti? Kaže on, Bog će nam pomoći. Kaže otac, pa ti znaš koliko ona troši godišnje na putovanja, to su luksuzne jahte, to su čuda, kako ti to misliš njoj financirati? Kaže ovaj, Bog će nam pomoći. I poslije ode otac u kuhinju, jel, pripremiti nešto, kćer dođe za njim, kaže, i tata, kako ti se sviđa on? Pa kaže, vidim da je naivan budala stal. Tako mi dira u srce kad me naziva Bogom.